ovo je isto jedna lijepa priča, dečki kapitalisti, posjednici, ljude trgovci. Talijanska redivitistička historiografija hoće dokazati da je Rijeka bila jedna čita italijanizma. Međutim, minus jedan veliki problem, 1918. godine je bilo puno riječkih bogataša koji su bili Hrvati. I sad su oni, mi smo svi došli s nekim brdom Rijeku u jedan antički grad, a to im bogataši su predstavljali problem, pa su rekli, oni su se obogatili za vrijeme Prvog svjetskog rata na jedan nemoralan način. Ovdje vidite naslovnicu, to je popis virilista, popis ljudi koji su imali pravo glasa na osnovu poreza koji su plaćali. Vidimo iz 1888. I kada sam taj popis pročitao, ja sam vidio da većina ljudi su Hrvati. Vrlo zanimljivo, Richard Berle, neki Englez, koji nakon 1901. svjetskog rata dolazi u Rijeku, on piše u svojoj knjizi The Birth of Yugoslavia, koji insider govori da 70% kapitala je bilo u hrvatskim rukama. To je meni bilo, ja kad sam počeo istraživati, pa evo, sad ćete pogledati. Bakarčića, to ih ima nekoliko, Josip Bakarčić, poznat trgovac, brodovlasnik, osnivač i član uprave Riječke narodne čitaonice, prinose počinili za Narodni muzej, za Narodno kazalište u Zagrebu, bio povezan sa drugim riječkim Hrvatima, imao je jedan problem u prvom braku, imao je jednog ludog sina, pa mu jedan drugi napravio neke dugove koje mu opet jedan riječki Hrvat mu pomogao, barom Renesanica sa zajmom. Kasnije sa Ljubavnicom Marijom Kubilanić imao dva sina, možda i tri, Andriju i Dragimira, prvi pretpostavljam da je onaj Andrija Barkovićić, on pravaši odvjetnik, a potom je gradom oženio se za Mirku Derenčin, čerku Marije Barkovića. Vidim kako su ti Hrvati mogu se ovog povezati. Andrij Bakarčić je isto evo, jedan lijepi Derenčin spomenik na hrvatskom jeziku, na Kozali. Njegov sin, Pavo Bakarčić, je naslijedio tatinu trgovinu kožu i tako dalje, oženio se za Mariju Šterk. Marija Šterk je nečaka trčarskog biskupa koji je rodio iz Bolotskog kuća, a ona je nečakinja jednog predsjednika Ugarsko-Hrvatskog korporacijskog društva. I još ima iz te porodice Ivana Barka, pa ćeš arhitekta. Bonifac Ignacio, gledajte ovu lijepu nadmoću kožu tamo na Kozali, na talijanskom jeziku je. Italijani su 1918. napravili jedan mali elaborat gdje su popisali na Kozali sve natpise i onda su ih naveli koliko ih je na talijanskom, koliko na hrvatskom, koliko na njemačkom, koliko na nekim drugim, jezicima i onda su čak imaju neki članci, pazite kako se zove, kao i mrtvi govor. Gdje oni dokazuju italijansko Rijeke kroz. Gdje dokazuju italijanske Rijeke kroz ove natpise. Čovjek je, Ignacio, bio isto. Mislim, on je bio svim mogućim, on je bio u odboru za osnivanje hrvatske škole, u odboru za promicanje hrvatstva Rijeke. Dio je član Narodne čitaonice. Evo, podignuo je, recimo, ovaj hotel Bonavija, recimo, veliki trgovac. Tri sina ima, Alberta Bonetića, Antona Bonetića. Evo, ovaj Albert Bonetić se nalazi, je jedan od pet riječkih Hrvata koji se nalazi na Pariškoj mirovnoj konferenciji koji je zastupao priključenje Rijeke Jugoslavije. Znači, talijanskim nekim ili automaškim njihovim osjećajima ne može biti nikakve riječi. Niko Bonetić, on je poslije na Sušaku bio primarius Banovske bolnice. Ova fotografija je iz Artemira Koloza, Dubrovićak, pod krivim imenom navodi ovdje par Surica Bonetić. Bonetić su bili u rodu sa Rošićima, reći su mu Edvige Bonetić je bila majka Đure Rošića, a Bonetići su bili u rodu i s obitelji Manastirioti. Franjo Manastirioti, opet član Narodne čitaonice, ođenjen za Bonetićku. Vrlo zanimljivo je da ima tu tri zgrade koje mu Giovanni Rantić radi. Jedna zgrada golf koju mu nadograđuje, ova rotonda koju danas više nema u sredini i ova kuća tamo pokraj Riječke banke. Pogledajte opet koliko Manastirioti Francesco, 1678 forinti plaća čovjek porta, koji je to bio komentar. Odmah tu rotondu nalazi se kuća Vjekoslava Rinaldija. Vjekoslav Rinaldi, to je onaj gdje se vidite, on sa svojom ženom Karolinom ima isto skoro 1000 forinti.
da je ovdje se nalazi, evo, označen na fotografiji đaka Hrvatske gimnazije u Rijeci. Tu sam naveo neke od njegovih škotskih kolega, samo da vidite koji su ti ljudi. Andrija Štangir, Srećko Juradić, Roko Mrzljak, Vladimir Kolarević, Josip Milovčić. On je 1893. izabran za predsjednika Narodne čitaonice u Rijeci. Isto je član odbora za otvaranje Hrvatske škole u Rijeci. Jedan od 12-torice Riječana koji od Franje Kuhača kupio južnoslovenske narodne pjesme, sudjelo u mnogobornim događanjima i normalno da ima hrvatski osjećaj, zato opet mama mu je Lupis, a supruga Karolina Bogović. Lupisi vidimo da su vrlo, evo, imam čast da mi je Vinicije Lupis, koji je napisao knjigu o Ivanu Ferdinandu Lupisu i Zemite Trpeda, prijatelj, ova knjiga je dobila nagradu grada Rijeke, a i ona raskršava sa ovim iredentističkim mitovima kako je Ivan Ferdinandov neki Italijan. On je lijepo naveo svoju njegovu genealogiju, a i sam pripada toj porodici, ko će bolje znati. Lupisi su bili dobri sa Gorupom, evo, mislim, pričamo o hrvatskoj komponenti, Gorup je Slovenac, ali je on bio u svim isto ovim hrvatskim udrugama. On je svu svoju djecu učio prvo slovenski jezik, znači imao je slovensku guvernantu, imao je dvije žene, ali sva djeca su mu lijepo naučili slovenski jezik, ali se sa svim lijepo Hrvatima družio i uvijek imao problema kada se Razmom Barčićom stavio hrvatsku zastavu na svoju kuću pa bi polupali. Možda njemu ne bi, ali Razmom Barčiću bi polupali sve prozore. I bio dobar sa Lupis Dehtihovac, a i vidimo sve firme u koje on ulaže, to su te hrvatske tvrtke, znači taj neki spoj hrvatskog kapitala. Veliki investitor, to je. Evo, pogledajmo, samo kad zbrojimo sve njegove poreze, to je preko 9000 forinti. Jedino je Whitehead jačio njega. Znači, ne samo da je najbogatiji Slovenac, nego i najbogatiji Riječan. Njegova kćerka se oženila za Žigu Kopajtića, znate ko je Žiga Kopajtić, predsjednik Ungarog rata. On je bio u prvom braku bio i sa Olgom Bataljarini oženjen, ali znači vidimo kako se znači u međusobnim ženitbama. Kada Ungarog rata nema svoju monografiju, to je žalosno, postoji jedna, ali to je onaj Verajn u Beču koji je napisao onako, znači ljudi koji se bavaju, u Beču se bavaju pomorskom baštinom Jadrana, pa su napravili nekom. Svaki put kad vidim bilo kakav prilog, izložbu, bilo šta, uvijek su materijali na mađarskom, na talijanskom, na njemačkom, jer je to bilo ono, više jezično jedno društvo, jer znači svi korisnici tog prijevoza su bili i Mađari i Austrijanci. Ali uvijek se zanemaruju ove hrvatski materijali, znači sve te kartoline, svi ti redovi plovidbe, sve materijali su tiskani ujedno na hrvatskom jeziku, postoje mnogi redovi plovidbe na hrvatskom jeziku i svi članovi su bili Hrvati. Anto Šterk, vrlo zanimljiv osoba, isto je član odbora da snima Hrvatsku školu u Rijeci i jedan od osnivača tiskara Josipa Krpotića u Puli koji je tiskao Omnibus, prvi list na hrvatskom jeziku u Puli. Ovdje vidimo još dva Švrljuga, vrlo zanimljiv. Njegov nečak je poslije bio ministar između dva rata, Ladislav Krajač postao Mađaron, pa bio veliki prvaš, normalno morali su neke koncesije davati Mađarima. Gdje se nalazila uprava, društvo Ungarog rata u Palači Zmajić, to je ovo što vidimo odmah malo tamo pokraj Palaca Adrije, gdje je bila vlasnica baronesa Ana Zmajić. I ona. I nije samo ona, recimo, u ovoj kući baronese Agate Zmajić u Rijeci. Đuro Vranicani, ja mislim da je najznačajniji predsjednik Riječkih Hrvata za razvoj Barčića, bio je predsjednik Narodne čitaonice, predsjednik tog organizacije za unapređivanje Hrvatske u Rijeci i član odbora za osnivanje Hrvatske škole u Rijeci. On je posjetnik od tih Vranicanija. Vidimo, ovo je jedna od najranijih fotografija Rijeke. Kad malo pogledate ovu tablu, vidjet ćete neki Kolarović. Kolarović je Srbin, isto je bio član Narodne srpske trgovac, ali njegov sin recimo upisan u Sremsku gimnaziju i što sam htio reći? Hrvati su vrlo lijepo tada surađivali i sa Srbima i sa Slovencima jer su, znači, njegovali su to neke uzajamne slavenske. Danas su ti osjećaji malo zagađeni i onda se zna desi da ono, postoje neke nesuglasice između nas Hrvata, Slovenaca, ali tada su tada, znači na 1918. ti ljudi su bili, svi su znali šta su, a lijepo su živjeli.
Vidite, ovdje ima isto špedicija Radmanović. Opet, kako se međusobno žele, sad ćete još jedan vidjeti jedan princip. Znači, kad imate kuću nekog Hrvata, unutra se nalaze hrvatske tvrtke. To smo vidjeli kod Zmajača. I onda, u zadnjoj, velika izložba Branicani u Zagrebu, naš Riječanin Teo de Kancijani piše u Riječkim Branicanima, kaže za Jurija Branicanija da se on filmanizirao, dao neki film. A pogledajte ovdje, ovo je prikaz ulaska srpske postrojbe u Rijeku 1918. godine i ovaj balkon, gdje su dvije jugoslavenske zastave. Mislim da se filmanizirao, mislim da bi i bile ili riječka zastava ili bi bila tarnatska zastava. Filmaniziranje nekih Riječana, recimo, to je sad Lukežić je napisao puno lijepih stvari, ali sad kad piše o altruistima, nekih filantropima riječkih, tako i do Štefule stavio to neku filmanku. Evo, tu imamo osmrcu njezinog muža, Morica Štefula, na njemačkom jeziku. Njezin muž je austro-ugarski časnik, rodom iz Karlovca, a tata je Božidar Pavletić, ravnatelj nautičke škole, koji je sa Jakovom Mikoćom, koji je napisao prvi rječnik nautički na hrvatskom jeziku, se dopisivao na hrvatskom jeziku i isto je bio član Narodne čitateljske riječke. Kozulić, vrlo zanimljiva priča, oni su, možemo pratiti, mislim, ti identiteti su različiti, ali nikad nisu bili anti-hrvatski. Ben je jedna od najdražih osoba i ova sad rade kauze, ova kako se zvala sestra. Zaboravio sam, koja kad je došao Bettini, koji je kao župnik u Rijeci, koji je zagadio te hrvatsko-talijanske odnose, on je molio za bratstvo Hrvata i Italijana. A ovaj Kozulić mi je zanimljiv, zato što se našao vijest, on je Zanela koji je tu dobio neki trg, koji je bio veliki talijanski šovinista i koji mrzio na Hrvate strašno. O njemu sam za sad napisao tri članka, a imam toliko materijala za knjigu koliko je bio šovinista i koliko nije volio te Hrvate. Htio je maknuti i školu i gimnaziju, Sadrenove, Hrvatsku župu, Jelačićevce i tako dalje, stalno je rovario protiv riječkih Hrvata. Kad je rekao da nemaju šta tražiti Hrvati u Kazinu Patriotiko, dvojica Hrvata, to je Kozulić i Pavlić, su htjeli dvoboj. I onda su se svi ispričali, na kraju taj, ko je taj Kozulić, najvjerojatniji Kozulić Luigi ili Vjekoslav, jer njegova djeca ostaju s ove druge strane Riječine i oni su recimo bili zadnji vlasnici Bosiljeva koje je nacionalizirano. Vrlo zanimljivo da sam tražeći neke podatke o njima najviše to da postoji neka zbirka kukaca koja se nalazi u Prirodoslovnom muzeju u Zagrebu, koja je isto tako na neki način konfiscirana i tamo došlo. Trebalo bi sad to dalje istražiti. Hinko Saks. Hinko Saks, talijanski spomenik na hebrejskom dijelu Kozare. Hinko Saks de Grič, hrvatsko plemstvo. Pazite, na njegovi zetovi su bili Aurel Figatner, Julijan Mogan, obojica su isto bili na Pariškoj mirnoj konferenciji zastupati, znači Jugoslavenske prave Rijeku, i Milan Krebsen. To je čovjek, recimo, koji je platio kauciju za osnivanje Novog lista u Rijeci Supe. Hinko Bačić, čovjek koji je toliko značajan za urbanički razvoj Sušaka kao čota za urbanički razvoj Rijeke, koji je bio, recimo, predsjednik banke Fiuman. On je bio skupa i sa drugim, sa Đuro Ružić i tako dalje, i u temeljitelji banke Štedioni za Primorje. Ovdje vidimo njihovo sjedište gore, to je zgrada koja uopće nije navedena u katalogu historicizma, možda zato što je sagradio Franjo Matijasić, hrvatski arhitekta, možda zato što je tamo bila i Kavana Delić, koji su se okupljali riječki Hrvati, pa su tu Kavanu denuncije verditi razgledali od 1917. godine. Vidimo sada da i u bankarskim institucijama Hrvati imaju uglavnom i hrvatski kapital. Ovo je vrlo zanimljivo, Riječka pučka banka, vidite pečat gore, znači hrvatski u sredini. A ovo je iz onog kataloga što sam rekao, onaj budak, onaj jedan lijepi katalog. Isto ova zgrada gdje se nalazi reklama ove banke, Hrvatska poljoprivredna banka. U katalogu historicizma kaže, ne zna se tko je vlasnik. Vlasnik je Đuro Kati, koji smo malo prije spomenuli. I ima tih noćas institucije dalje.